kako je prvobitno najavljeno, bivši učesnik realitija Zadruga Filip Car trebalo je da se pojavi u Šimanovcima kako bi gostovao u emisiji Amiče Show, ali do toga nije došlo. On je svoje gostovanje otkazao, a umjesto njega u studiju je stigla starleta Stanija Dobrojević. Car se nije oglašavao ovim povodom, a noćas je na društvenoj mreži Instagram okačio snimak gdje se vidi kako vozi motor po Crikvenici i uživa u zalasku sunca. Pre toga imao zanimljivu objavu. Naime, car je podijelio sliku neonskog zraka na kome piše "Dolazi ljubav". Ovu sliku je podijelio sa profila repera Slobodana Veljkovića Cobija, a mnogi su se zapitali da li je ovim najavio da je spreman za novu ljubav ili pomirenje sa bivšom devojkom. Da li je ovo jasan poziv za pomirenje i ponovni dolazak Nikolića u Crikvenicu, ostaje nam svakako da ispratimo.